OPG Ivica Cesar nije propustio niti jubilarnu 20. bučijadu. Ivica, na koliko ste bučijada bili do sada? Pa ovo nam je, ja mislim, 7. po redu bučijada, evo tako je da, svake godine smo izlagači i zadovoljni smo sa tom manifestacijom. Šta sve nudite Ivaničanima i drugim posjetiteljima koji dođu u Ivanić grad? Pa evo, kao i svake godine imamo proizvode od bućinih koštica, to su same bućine koštice pržene, bućine koštice sa čokoladom, to je nešto novo što imamo ove godine u ponudi, namaz od bućinih koštica i naravno ulje koje je glavni proizvod na našem OPG-u po kojega smo i ovdje. Vaša ulja su prepoznata i na nacionalnoj razini, dobivate brojne nagrade, pa možete se malo i pohvaliti, ne treba biti skroman. Pa je, evo, svake godine sudjelujemo na izložbi bućinog ulja Alpe Adria i ponosno nosimo svaki put sa te izložbe neku od medalja. Da, i ove godine smo osvojili zlatnu medalju. Ponosni smo na nju, ona nam je nekakva smjernica da idemo u dobrom smjeru i da proizvodimo kvalitetan proizvod, da imamo kvalitetno bućino ulje za naše kupce koji nam se rado vraćaju. Da li su buće pobrane, na koliko ste ove godine hektara zasadili? Buće su pobrane, nešto još malo nam je ostalo, ali u pravilu smo gotovi sa berbom. Radili smo na 6 hektara ove godine i nešto malo manje od 6 hektara, ali zadovoljni smo s urodom s obzirom na ovu godinu koja nije bila laka za nas proizvođače, opet su bili ekstremni uvjeti u proizvodnji, ali evo, to je vjerojatno budućnost koja svake godine sad desi i moramo se prilagoditi tim novim uvjetima u proizvodnji. Hoće li biti dovoljno ulja? Hoće. Evo, urod je bio dobar, zadovoljni smo sa prinosima, nije bila idealna godina, ali urodi su bili dobri. To su sad već kvalitetno sjeme hibride sijemo već godinama koji su prilagođeni tim uvjetima, puno su otporniji na te ekstremne uvjete u proizvodnji i tako da koštica ima, tako da će biti uvjet. Ivica, hvala ti, sretno dalje. Hvala i vama.